Kod ove kuće za odmor u okolici Motovuna odluka o broju spavaćih soba još uvijek može biti vaša. Idemo redom. Na ovom zemljištu od 1400 kvadrata u tijeku je izgradnja kuće za odmor površine 152 kvadrata. Nakon kraće stanke radovi se nastavljaju već idući tjedan, pa je sada upravo posljednji trenutak za kupca koji želi utjecati na raspored kuće. Primjerice, iznad ljetne kuhinje moguće je izvesti i treću spavaću sobu. Međutim, takvu odluku potrebno je donijeti što prije nego što radovi dodatno uznapreduju. Kuća je smještena na povišenom jugoistočnom dijelu zemljišta. Posebno je važno što se susjedna zemljišta u smjeru sjeverozapada nalaze izvan građevinskog područja, što pridonosi osjećaju mira i otvorenosti prostora. Ovaj dio prizemlja površine 48 kvadrata predviđen je za kuhinju, blagovaonicu i dnevni boravak. Veliki otvori orijentirani su prema zapadu. Na katu su prema sadašnjem projektu predviđene dvije spavaće sobe. Glavna spavaća soba smještena na ovom dijelu kata, a zajedno sa kupaonicom, garderobom, spremištem i saunom obuhvaća gotovo 27,5 kvadrata. Druga spavaća soba zajedno sa kupaonicom i garderobom zauzima površinu od otprilike 19 kvadrata. Pravokutni bazen površine 32 kvadrata pruža dovoljno prostora za opuštanje i zabavu. Ljetna kuhinja i blagovaonica ukupne površine 22,5 kvadrata orijentirane su prema sjeveroistoku, što omogućuje ugodan boravak na otvorenom i dobru zaštitu od ljetnih vrućina. U ovom prostoru do ljetne kuhinje predviđene su džakuzi, WC i spremište. Trebate li dodatnu spavaću sobu? Ne oklijevajte nas kontaktirati. Aktualnu cijenu i više informacija pronađite na našoj web stranici.